Na današnji dan u Sisku je preko 9000 građana prijavilo štete u svojim objektima, nekih 9300. Statičari su otprilike vrlo blizu tome da pređu 50% pregledanih objekata. Dakle, od tih 50% pregledanih objekata, 500 ih za sada ima oznaku da su neupotrebljivi, a 900 ih ima oznaku da su privremeno neupotrebljivi. Nalazimo se na lokaciji kontejnerskog naselja koje je prvo formirano, gdje se nalazi 23 stambena i 2 sanitarna kontejnera. Željeli smo da osobno vidite na koji način su smješteni ljudi i koliko je komotno po zimi kada je vani minus 7 iz stambenog kontejnera ići do obližnjeg sanitarnog kontejnera. Ovo su dakle uvjeti i kontejneri koji su nam osigurali robne zalihe Republike Hrvatske. Ovo su uvjeti koje Republika Hrvatska i vlada Republike Hrvatske želi Siščanima sljedećih godinu dvije dana dok se ne osigura obnova gdje će Siščani sudjelovati sa 20%. Trenutno imamo 421 zahtjev za kontejnere, uredno ih svaki dan prosljeđujemo glavnom stožeru civilne zaštite. Za sada u Sisku imamo 77 kontejnera i 40 kućica. Formiramo ih uvijek na lokacije gdje je moguće prikopčati struju, odvodnju i vodu i smještamo unutra za sada samo crvene oznake jer nam civilni stožer i dalje ne dozvoljava da narančaste, koji su isto tako najčešće vrlo je tanka linija između narančastog i crvenog u neadekvatnim uvjetima, ali dok ne dobijemo dozvolu mi za sada smještamo samo crvene. Da se poimanje ministra Horvata i HDZ-a što si građani mogu priuštiti i naše poimanje kao građana što se mi možemo priuštiti jako razlikuje. Jer mi živimo u znatno drugim uvjetima i znatno drugom svijetu. Nemamo 4 kuće, plaćamo svi kredite. Sve što imamo kupili smo zahvaljujući kreditima koje ćemo otplaćivati sljedećih 20-25 godina. Tako da mislim da nije baš relevantno od ministra u hrvatskoj vladi da prosuđuje što se Siščani i građani Hrvatske mogu priuštiti, a što ne. Zahtjeva i s obzirom na broj ljudi koje trebamo, otprilike još 3 puta ovoliko koliko sada imamo na području grada Siska. Ali ne ovakvih, nego dakle kućica ili kontejnera u kojima možemo ljudima namjestiti i kuhinju, namjestiti i sanitarni čvor, a ne da moraju hodati 10 metara ujutro na minus 7 da obave jutarnju higijenu. Ja se nadam da sada 20 dana nakon potresa zaista nema, jer svi kojima je pomoć bila potrebna mogli su je dobiti. Od prve večeri i noći smo smještali ljude u sportske dvorane. Ovaj tjedan ćemo početi u sobe privatnih iznajmljivača. Dakle, sve opcije smještene koje su nam raspoložive smo ostavile u pogonu.